ne vidite, onda ćemo ubrzati. Njezin život pred vašim očima. Danielle nije stvarna. Djelo je američkog redatelja Antonija Černela. Animacija koja dočarava ljepotu života, ali ono od čega svi zaziremo. Starenje. U društvu u kojem je lijepo jedino ono što je mlado i vitko, ovo nikako ne želite vidjeti, pa se na mrske neprijatelje udara teškom artiljerijom. Ali nerijetko skupim obećanjima iz tube. Ako su skupe, vjerojatno su i dobre. Nikada cijena ne određiva kvalitetu. Sad je sve isto, skoro sve isto. Mislim da se plaća samo marka. Plaća li se doista samo marka i mogu li jeftine kreme protiv bora i celulita biti jednako učinkovite kao one skupe? Odgovore na ova pitanja saznaćemo u 4 tjedna, u testiranju koje počinjemo ovdje. Na tržnici, gdje čak i među tikvicama i jabukama prava žena nađe baš ono što joj treba. A dajte mi recite, imate nešto za celulit što nas žene? To jako, jako. Da, to je baš prirodno. Manje isti, više vježbati, najbolje. Zove se Ankica. Ima i bore i celulita, svoje 52 godine ne vidi kao teret. Ne patim. Ja da pače moje godine ne skrivam i čak kad mi kažu da bolje izgledam nego što koliko imam godina, onda mi to super. Ona je naš model. Lice s dvije strane. Tijekom 4 tjedna jednu će stranu lica njegovati skupocjenom, a drugu jeftinom kremom protiv bora. Kako bismo otkrili koja bolje djeluje, potreban je pogled duboko pod kožu. I zamolit ću vas da tu stavite bradu. Ko noćnom pregledu. Tako, ko noćnom pregledu, baš tako. Sad ću vas zamoliti da zažmirite. On vidi sve što mi ne možemo. Oštećenja od sunca, proširene pore, popucale kapilare, smeđe mrljice i najsitnije bore. Što se tiče krvožilnih promjena je adekvatna za dob. Što se tiče porfirina ili UV oštećenja, pokazuje relativno velika oštećenja. Bore su previše za dob izražene. U samo nekoliko trenutaka doktorici Gregurić otkriva sve ono što se mi trudimo sakriti i zagladiti. Ono na čemu Zvončica Vucković i u 55. godini temelji uspješnu karijeru modela. A borice su dio života, šta? Za 20 ću biti još više naborena. Nikada joj kaže nije palo na pamet da se malo zategne, ispegla svoje bore. I nikada se nije brinula da će zbog toga ostati bez posla. Svi su bili oduševljeni da je uopće izabrao ženu sa sjevom kosom za početak i da ono... Ovo je jedan isto od najstarijih modela u Italiji, Ana Orson. Ona ima negdje 78. Iz 55 i sa 78. Ljepota, kaže Zvončica, ne dolazi iz kutice za kremu, nego iznutra. Kremice su samo ko fasada izvana. I to nerijetko jako skupa fasada. Smanjenje vidljivih bora u samo 4 tjedna zvuči kao ozbiljno obećanje ako za njega date 729 kuna. Toliko smo naime platili skupu kremu. Ovo je ulje argana. Ima kakti anti-age vojstva, ulje sjemenki pasjeg trna. Ono je isto odlično za suhu kožu. Takozvani hidrolat ili cvjetne vodice da daju malo ugodniji miris. U maloj posudici krema niže cijene, ali sličnog obećanja za suhu kožu protiv bora. To bi bilo negdje oko 100 kuna, nešto malo ispod. Stribor Marković, fitofarmakolog s dugogodišnjim iskustvom, kaže to je realna cijena, a deklaracija na skupoj kremi to i potvrđuje. Da ih ja nekako nabavljam, znači što bi jako skupo mora nabaviti, ja nisam veliki proizvođač niti u Hrvatskoj, mi radimo vrlo malo, znači nekakvih između 20 i 30 do 40 kuna. Samo? Da. Ovdje ima
Razlika do 722 kune cijena je koju po svemu sudeći plaćamo za poznati brend, luksuzno pakiranje i marže preprodavača i trgovaca. Cijena koju smo spremne platiti u zamjenu za obećanje o mlađem izgledu. I dok bore dolaze s godinama, celulit imaju čak i djevojčice u osnovnoj školi. Stručnjaci tvrde da ga ima više od 90% žena. Zelena boja nam je u stvari boja normalnog zdravog tkiva na kojem nema prisustva celulita, jel? Odnosno nema zastoja cirkulacije. Mislila sam da ga ima puno više. Ne. Smeđa je boja celulita. Otkriva dijelove tkiva koji su slabije prokrvljeni i zbog toga hladniji. Kritične zone zahvaćene celulitom. Evo, sad tu je jedno tipično mjesto gdje se celulit ipak malo jače poznaje. Bedro, to je baš jako tipično mjesto. Ono na koje žene udaraju najtežom artiljerijom. Limfna drenaža, kavitacija, radiofrekvencija, masaža. Boli me. To je normalno kad se radi anticelulitna masaža da se zacrveni koža, što znači da ima efekta, da je cirkulacija počela. Tanja... Slabije prokrvljeni masni jastučići i itekako bole kada ih stisnu vješte ruke, pa je upotreba anticelulitne kreme u ovom slučaju lakši i bezbolni izbor. S obzirom na godine, stanje je kod Ankice i više nego dobro, kaže Petra. A na ovim bi slikama za 4 tjedna, tijekom kojih će na jednoj nozi koristiti skupocijenu, a na drugoj jeftinu kremu protiv celulita, trebalo biti više zelene, a manje smeđe boje. Tijekom 4 tjedna ovo će biti njezina svakodnevna rutina. Ovako izgleda trenutačno stanje, na početku našeg testiranja. Nadam se samo da to neće biti uočljivo nakon mjesec dana razlika. Mislim na licu da se to tako primijeti, drastična razlika. Tako bi trebalo izgledati nakon kreme protiv bora, navodno. Ako djeluju, a koja će biti učinkovitija, skupocijena ili ona jeftina? Kad bi rekao naš narod, sad Bože pomoći. Saznat ćemo za 4 tjedna.